Lega gnjava, reći. E, papa je tu. Ima, tu je gdje tu imaš. Ne. Da, a šta pa, staviš mu? A nismo ništa dao. Pa je, evo. Kako nisi ništa dao? Ko lav neki, gledaj ga, kakav je naranđas. Aj koji. Boja ta. Aj dođi tu. Akademije gdje će večera biti koncert ansambla Kantus od 19.30 u dvorani Blagoje Berca. Samim par riječi o samom ansamblu. Prošle godine proslavili su 20 godina, a okuplja se zanimljiva jedna ekipa. Kantus ansambl, evo, prošle godine, kako ste rekli, proslavio je 20. rođendan. To je prvi hrvatski najstariji ansambl za suvremenu glazbu. A sastavljen je od prvih svojih koraka od ponajboljih muzičara u Zagrebu, rekao bih probrane ekipe koja ima entuzijazma i sposobnosti za suočavati se sa glazbom 20. i 21. stoljeća. Koliko članova je u ansamblu? Članova stalnih uvijek imamo oko 15 do 20, ovisi o programu, ali imamo naravno i ekipu koja je spremna uletati, tako da nas zapravo... Podišti, jebemo, mislim. Na papiru veliko do 40, ovisi o sastavu, o instrumentima i o tome šta se svira. Evo, rekli ste da sastav ovisi o programu, kakav je program za večeras, što ste nam pripremili, što će to publika moći čuti? Imamo vrlo zanimljiv program. Danas nekako slavimo i neke godišnjice skladatelja kao što su Claude Debussy i Igor Stravinsky, pa su obojica na programu. Lijepi mačak, lijepi. Koji je jedan klasika 20. stoljeća i sa posebnim zadovoljstvom sviramo obojicu skladatelja Davor Branimir Vince i Srđan Dedić. Sve on zna gdje šta. Ima svoju prajzbegu sa skladbom koju je napisao baš za Kantus ansambl. Srđan Dedić... Beba male. ...izvedba njegove skladbe Self-Fulfilling Prophecies, koju je isto proizveo Kantus ansambl. Evo, današnji izvedbom već ima drago da postane jedna od klasika 21. stoljeća. Sada već spominjete nagrade, moramo onda spomenuti i večerašnju dodjelu nagrada. Naime, nešto slijedi prije samog koncerta. Na početku samog koncerta slijedi dodjela nagrade Stjepan Šulek za skladateljsko djelo za 2021. godinu. Kako ti je ispalo? Čekaj, aj, ja donesem to. Pa, ja kao on voli. Više će sadnog djelja na koncert. Marko Brekalo je osvojio nagradu za skladbu koja je proizvedena prošle godine na muzičkom bijenalu Zagreb. Još jedan razlog više za večeras doći, za sam kraj moramo samo ponoviti mjesto, vrijeme, radnje i pod kojim uvjetima polazi. Znači, koncert je u 19.30 na Muzičkoj akademiji u koncertnom dvorani Blagoje Berca. Ulaznice će biti dostupne 2 sata prije samog koncerta i naravno moram to uvijek spomenuti, moram se postovati sve pandemijske mjere. No, uči ovo. Puno na razgovor. A to mene čeka. Ja sam u sjednici da on dođe. Dođite večeras u 19.30. Pa uzme za 3 kolač. Hvala. Nauči ovo. Hvala ti, vrijedni Gordane. A nama se je već u studiju pridružila Doris i njena gošća. A tema, pa nije jednostavno govoriti o temi koju je Doris tu odabrala, ali i o tome... Da ima zdrav apetit, jel? Dobro jutro, dragi kolege. Nije jednostavno, ali mi ćemo danas pokušati jednu drugu perspektivu na nasilje koja je velika trauma za cijelu obitelj kad se dogodi, ali nakon nasilja rehabilitacija je teška, zahtjevna, ali moguća. Vrijeme za još jedan roditeljski. Vrijedni voda, vrijedni. Evo. U pamćenje kaže sve sretne obitelji nalik su jedna drugoj, a sve nesretne su svaka na svoj način. To je naravno prepoznati svih
iz Ane Karenjine, stih koji precizno ulazi u srž mnogih obiteljskih problema koji onda nerijetko eskaliraju i do nasilja. Svjedočenje nasilju kod djece može ostaviti ozbiljne i dugotrajne posljedice, povećava se rizik da će oni sami ili postati nasilnici. Nažalost, to u praksi često se pokazalo i tako, no kao što sam rekla, šanse za rehabilitaciju postoje, mi ćemo o tome jutros govoriti i... Čumbić, Čumbiću. Ivan Garašić, ona buru, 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 buru. Dobro jutro, želimo i dobrodošli. Dakle, tretman počinitelja nasilja, nužanje da bi se eventualno dogodila ta rehabilitacija. Pročitala sam to negdje na internetu koji je jedan onako masni, debeli naslov. Je li to u praksi doista moguće i što vaše iskustvo kaže? Pa, tretman počinitelja definitivno jest nužan, jer ako gledamo obitelj kao neku dinamičku skupu, lijepi mačo, gdje ima puno različitih odnosa, zapravo nasilnik je...